Bog svima, dobrodošli u još jednu nedjelju i u novi video. Danas je sa mnom Rita. Danas je moja inspiracija bila Miley Cyrus i prije snimanja ovog videa sam odradio šišanje. Zašto Miley Cyrus? Nekako u zadnje vrijeme se dosta vratila ta fudbalerka, dosta se nose slojevi, dosta se nosite nekakav malo ležerniji moment i zapravo sve se nekako više orijentiramo na prirodan look i prirodnu teksturu. Iz tog razloga sam se odlučio za njezinu frizuru, prvenstveno zato što imam možda 2 ili 3 klijentice na kojima ću to moći napraviti, na jednoj već jesam napravio i čisto iz razloga jer sam se htio malo iživiti i zapravo nekakvu svoju još inspiraciju i kreativu izraziti na Riti. Danas ću vam prezentirati nove moka nijanse, dobili smo 11 novih moka nijansi, 5 u trajnim, odnosno permanentnim Socolor Beauty bojama i 6 u ton na ton bojama Color Sync. Danas sam se odlučio za Color Sync kombinaciju. Zašto? Dosta u salonu koristim Color Sync i uvijek se nekako baziram na Color Sync prije nego na permanentnu koloraciju. Razlog tome je što imam klijentice koje su sklone često mijenjanju boja, volimo se stalno poigravati sa refleksima, sa visinama tonova i dosta često volimo raditi promjene. Kada radim koloraciju sa Color Syncom, osim što polažem refleks, polažem i neku određenu visinu tona. Ali obzirom da se ne događa kompletan kemijski proces bojanja kose, nego se samo površinski oboja dlaka, u tom slučaju se ta visina tona ispere i dobijemo podlogu na kojoj možemo dalje raditi posvjetljivanja i možemo se igrati sa daljnjim refleksima. Na Riti je netko prethodno radio freehand pramenove, ja sam je našao u kutiji zapakirano, vrlo vjerojatno je stajalo otprilike nekakvih 75 dana, tako da pramenovi su definitivno izvukli najsvjetlije što su mogli izvući i danas ću se bazirati na 2 koloracije. Radit ću visinu tona 5 i visinu tona 7. U visini tona 5 ću koristiti refleks Mocha Violet, a u visini tona 7 ću koristiti refleks Violet Mocha. Zašto sam se odlučio za ta 2 refleksa? Svi vi koji radite sa Matrixom ili koji ste nekad imali doticaj sa moka nijansama, znate zapravo da su moka nijanse nekako najljepše nijanse i nijanse sa kojima možemo stvarno puno toga napraviti. Većini klijenata se sviđaju i imaju ono nešto, imaju onaj neki čokoladni moment koji naši klijenti žele, imaju taj topli moment, ali jednako tako možemo ih i napraviti sa skroz hladnom kombinacijom. Zato ovim novim nijansama imamo 6 Ash moka u Socolor Beauty i 7 Ash moka kako bi zapravo dobili onu full hladnu čokoladnu nijansu. Zašto se nisam odlučio za to? Zato što je to nekako sigurna nijansa i nešto što ćemo raditi na našim klijenticama u salonu, a kao što sam već rekao, danas se želim malo kreativnije izraziti na Riti, pa sam se odlučio za ove 2 nijanse. Kada spominjemo violet, znači u prvoj nijansi gdje nam je na visini tona 5, violet je sekundarni pigment, što znači da će on samo dati lagani hint. Kada pričamo o visini tona 7, violet je primarni pigment i automatski će taj violet biti naglašeniji, a moka će biti u pozadini. Što ćemo dobiti? Na ovim svjetlijim dijelovima gdje imamo svjetlije pramenčiće će najviše biti izražen taj violet efekt, a kao što sam rekao, moka će biti onako samo lagano taj nekakav hint topline davati. Tehnika nanošenja Color Synca danas će biti zapravo isto freehand kao i pramenovi. Nekako ću pokušati pozicionirati tamnije i svjetlije nijanse na dijelovima gdje mi se u tom trenutku učini da želim dobiti zapravo neki određeni refleks i visinu tona. Ono što je super sa Color Syncom, što se stvarno jako brzo nanosi, dosta se pjeni i možemo ga zapravo jako lijepo razmazivati u našim rukama i jednako tako se možemo dosta igrati sa različitim visinama tonova i refleksima. Ono što je super i što vas definitivno ohrabrujem, obzirom da imamo sad na istim visinama tonova različite reflekse, znači imamo Violet Mocha, Mocha Violet, Mocha Copper, poigrajte se čak sa ta 3 tona na jednoj kosi, dobit ćete različite reflekse, automatski će vaša boja izgledati zanimljivije i bit će puno zanimljivija i ljepša kombinacija. Ja idem smočiti Ritu, obzirom da mi za Color Sync treba mokra kosa i nastavljamo dalje sa radom. Ok, spremni? Ono što sam se danas odlučio, a to je da će većina kose biti u 5 Mocha Violet nijansi. Zašto? Zato što želim da mi samo zapravo svijetli dijelovi uz pomoć ovih freehand pramenova rade nekakve konture i da naglasim neke određene dijelove. Kada nanosim Color Sync, kao što sam već rekao, dosta se zapravo volim igrati sa tim da nanosim malo dublje, tamniju nijansu, malo pliče i na taj način zapravo gledam u ekran, ne gledam u kameru. I na taj način zapravo postižem ipak nekakav malo
prirodniji efekt i dobivam malo razigranije tonove. Krećem sa Pet Mocha Violetom tako što ću na zadnjem dijelu, znači na profilu, nanijeti kompletno Pet Mocha Violet. Obzirom da nam je taj profil dosta kratko ošišan, jer smo išli na fudbalerku, mogu se prvo orijentirati na njega i započeti sa njim. Obožavam ove kiste od Framara kod nanošenja Color Synca, prvenstveno zato što mogu jako puno proizvoda staviti i to nanošenje Color Synca mi traje puno kraće. Nanosim ga prvo na korijen, nakon toga mažem na sredinu i dužine. Ono što je super kod Color Synca, što sam zapravo sa 2 poteza kistom zapravo obojao cijeli ovaj pramen. Što ga ja više masiram, to se on više pjeni i nanosi se na vrhove. Ok, sad ćemo taj pramen izolirati i nastavljamo dalje. Ono što želim na zadnjem dijelu dobiti je da zapravo samu sredinu glave namažem sa Pet Mocha Violet, a bočne dijelove sa 7 Violet Mocha. S tim da ću te bočne dijelove, početni dio svakog pramena započeti sa Pet Mocha Violet kako bi se i dalje na korijenu boja spajala. Tu sam. Ok, započinjem sa mazanjem korijena na kompletno cijelom zadnjem dijelu. Nakon toga, kao što sam rekao, na sredinu nanosim Pet Mocha Violet, a na bočne dijelove 7 Violet Mocha. Kako bi se boja što bolje rasporedila, lagano ću umasirati. I sada krećemo sa bojanjem srednjeg dijela. Znači, odvojimo dio koji ćemo bojati sa Pet Mocha Violet. Nanesemo na sredinu i vrhove i umasiramo. Obzirom da nam je lutka nekakva kombinacija prirodne visine tona 6 i 7, ova razlika na zadnjem dijelu se neće zapravo ništa značajno vidjeti. Srednji dio će biti malo tamniji, ovi dijelovi će biti samo mrvicu svjetliji. Tamo gdje očekujem da će se vidjeti velika razlika, to je zapravo na prednjem dijelu. Ok, idem po 7 Violet Mocha. Krećemo sa 7 Violet Mocha. Znači, ovaj dio smo zapravo malo emulzirali sa prstima. I ono što je super kod Color Synca, što stvarno bez problema možete raditi taj color melt moment i boja će vam se jako lijepo izblendati. Osim što mi volimo Color Sync, definitivno i sve naše klijentice ga vole. I zapravo obožavam kad mi dođu na bojanje i kad mi kažu da im se samo Color Sync ispravi iz glave, da im je nijansa i dalje dobra, ali da osjete da Color Synca više nema u kosi. Ok, prelazimo na prednji dio. Kao što sam iza odvojio profil, tako ću sada i ovu sekciju spojiti na njega. Ta sekcija će također biti cijela obojena u Pet Mocha Violet. Ovdje imamo malo pramenčića na vrhovima, tako da će nam zapravo tu taj refleks biti dosta vidljiv i to mi je super. Dosta često mi ljudi pitaju kad radim seminare, kad radim neke koloracije, zapravo kako se odlučim za neku podjelu, zašto radim neke podjele, odnosno traže me savjet da im dam svoju podjelu i da s njima podijelim kako da što bolje nešto napravim. Dosta često kad radim podjele, zapravo skoro svaki put, bilo da radim pramenove, da radim neko bojanje, toniranje, te podjele su nešto što prilagođavam svakoj glavi, svakom klijentu i nijansama koje nanosim. Zašto? Svaka kosa nam je drugačija, svakoj klijentici zapravo moramo ponuditi nešto što odgovara najbolje njoj, bez obzira da li u tom danu imamo klijentice na koje stavljamo istu nijansu, znači njih 5 sa istom nijansom, svaka od njih 5 može izgledati drugačije. Zašto? Isključivo zbog tehnike koju koristimo, načina nanošenja, kada se odlučimo za permanentnu boju, kada se odlučimo
za ton na ton boju, tako da definitivno mislim da taj nekakav moment kreative i slobode je nešto što si sami stvarate i ne postoji nitko ko može reći što da napravite. Zapravo samo u tom trenutku se nekako trebate prepustiti svojoj kreativi, instinktima i iskustvu i rezultat će stvarno biti super. Spajamo sa stražnim dijelom na profilu i prebacujemo se na prednji dio. Ono što ću na prednjem dijelu napraviti, svakako ću korijen proći sa 5 moka violet, ali zapravo sve ove dijelove ću namazati sa 7 violet moka, kako bi nam prednji dio uz lice ostao što svjetliji, i ponovo ne gledam u kameru, kako bi nam prednji dio uz lice ostao što svjetliji i kako bi postigli taj moment razigranosti koji će nam dati pramenovi koji su prethodno napravljeni. Krećemo sa nanošenjem korijena. Kao što ste mogli primijetiti na zadnjem dijelu, zapravo to nije ništa predetaljno. Zašto? Kosa nam je mokra, imamo boju koja se bez problema raspoređuje, lagano se pjeni i zapravo možemo uzimati deblje sekcije i biti sigurni da će nam prekrivenost biti 100%. Ono što dosta često radim, kao što sam već na početku rekao, uvijek svim koloracijama zapravo pristupam sa tim da idem sa ton na ton koloracijom. Ako ne moram mijenjati visinu tona na korijenu, pokušavam to izbjeći jer na taj način zapravo stvaramo prirodan efekt bez izrasta. Jednako tako sa Color Sync bojama možemo prekriti i do 50% sjede kose. Tako da ga dosta često koristimo na sjedim klijenticama kako bi zapravo samo malo nijansirali tu sjedu i izbjegli onaj moment izrasta koji nam ipak stvara permanentna koloracija. Obzirom da na ovom dijelu zapravo nemamo nikakvih pramenova, njega ću namazati cijelog u 5 moka violet i ovaj gornji dio ću namazati za 7 violet moka. To će nam biti skroz ok kombinacija, obzirom da je ovaj prednji dio dosta kraći od zadnjeg, a kao što se sjećamo na zadnjem dijelu sam već sam korijen započeo sa peticom, tako da će nam se on samo lagano uklopiti u to, a onaj svijetli vrh koji sam radio na bočnoj strani će i dalje ostati vidljiv. I to je taj moment zapravo koji sam vam pričao. Kao što ste skužili, u početku sam rekao da ću raditi jednu podjelu, odnosno jednu tehniku, ali na kraju sam se odlučio zapravo na ovaj dio jer sam shvatio da tu neću dobiti ništa sa svjetlim vrhom, a kada ovaj dio bojam u 5 moka violet i kada mi 7 violet moka padne preko njega, taj 7 violet moka će biti puno naglašeniji i istaknutiji. I sad sam rekao upravo dvije iste riječi. Idemo na drugu stranu, vidimo se uskoro. Desna strana je također namazana, ovdje smo riješili korijen i sad stavljamo na vrhove 7 violet moka. Jedan od mojih definitivno najtežih nijansi. Ako vas interesira, odnosno ako niste do sada imali nekakvo iskustvo sa Color Syncom, miješamo ga 1:1 sa 2,7% aktivatorom i za ovu aplikaciju mi je bilo dovoljno 40 grama boje. Sama tuba je 90 grama, što znači da mi je praktički jedna tuba dovoljna za ovakve dvije aplikacije. Nije kompletno nanošenje da ga nanesete kao šampon, u toj situaciji bi čak mogli to i riješiti sa nekakvih 30 grama, ovdje je ipak malo tehnički zahtjevnije pa nam treba i više proizvoda. Nanijeli smo ga. Obzirom da želim da mi ovaj prednji dio ostane malo svjetliji i da se ne položi u potpunosti ta visina tona, od sada pratimo 15 minuta. Nakon toga šamponiramo jednom, nanosimo balzam i krećemo sa stylingom. Vidimo se! Gotovi smo, odnosno Rita je gotova. Nadam se da vam se sviđa rezultat, ja sam jako zadovoljan. Pokušat ću vam još malo približiti na kameri čisto da vidite zapravo refleks, odnosno nijansa koju smo na kraju dobili je dosta hladna, što mi se i sviđa. Znači imamo taj lagani nekakav violet efekt na samoj kosi. Ovi prednji dijelovi, odnosno pramenčići koje sam stavljao 7 violet moka se onako lagano su se naglasili. Zapravo ta tamnija boja u podlozi nam zapravo daje kontrast i zapravo nam boje izgleda zanimljiviji. Frizura koju sam se odlučio napraviti je dosta neuredna, išao sam na taj nekakav voluminozni malo dinastija džir, zato što mislim da je to zapravo super nekakva varijanta za ovaj kat. Pogotovo mislim da je Miley Cyrus dosta inspirirana sa Dolly Parton, a znamo da Dolly Parton nikad nema dovoljno veliku kosu i da to uvijek može biti veće. Tako da mi je ovo bila
zapravo nekakva finalna inspiracija za završni styling. Nadam se da vam se sviđa rezultat. Eksperimentirajte sa moka nijansama, moka nijanse su odlične, ponudite ih vašim klijenticama, čak i klijentice koje nisu sklone eksperimentiranju sa moka nijansama su zapravo uvijek zadovoljne i nekako dobiju taj još nekakav malo dodani efekt koji čini njihovu boju boljom i automatski su sretnije i zadovoljnije zato što ste im nešto novo preporučili. Za bilo kakva pitanja, društvene mreže, telefoni, sve me slobodno pitajte. Definitivno ću vam objasniti na kojem principu se moka refleks bazira i na kojim visinama tonova su koji refleksi unutar same moke već prethodno pomiješani kako ne bi morali miješati boje da bi dobili taj željeni refleks. Hvala svima, uživajte, ugodan ostatak vikenda, bok! Ok, idem po 7 Violet Mocha.